kronika Zagrebačke županije. Ja sam Ana Katulić, srdačan vam pozdrav na početku još jedne kronike Zagrebačke županije. Evo što izdvajamo. Županija diže kredit za naftalan, hladnjaču i obnovu škole. Skupština podržala, kreću investicije. Posjetili smo obnovljenu staru školu u Dugom Selu. Mljekomat u Zaprešiću dočekao milijuntog kupca. Kronika Zagrebačke županije. Zagrebačka županija diže kredit za kapitalna ulaganja u zdravstvu, poljoprivredi i školstvu. Odobrila je to skupština koja je jučer izglasala kreditno zaduženje za dogradnju škole u Bistri od 10 milijuna kuna, specijalne bolnice Naftalan te izgradnju ulohladnjače u sklopu distributivnog centra, čija je ukupna vrijednost 26 milijuna kuna. Iako 90% sredstava za hladnjaču ide preko europskih fondova, župan Stjepan Kožić razjašnjava. Sredstva iz fondova ne idu avansno, ne idu prije, nego idu tek kad izgradnja bude gotova. Moguće je da i čitav objekt bude gotov, a da se ne dobiju nikakva sredstva i zbog toga onda ovo kreditno zaduženje. Modernizirat će se i specijalna bolnica Naftalan. Bazenska dvorana, vanjski bazenski kompleks, proširenje smještaja, kuhinje, parkirališta, samo su neki od zahvata. Nema ni bojazni od zatvaranja ljekovitih naftnih bušotina nad kojima koncesiju ima INA. Smiruje predsjednik skupštine Dražen Bošnjakov. Mi imamo potpisane ugovore koji nas zapravo za idućih 50 godina osiguravaju vezano za naftu iz te bušotine, tako da mislim da tu neće biti problema. Brzo i efikasno zastupnici su izglasali gotovo 30 točaka dnevnog reda na ovoj, kako stvari stoje, posljednjoj sjednici skupštine u ovom sazivu. Među njima je prihvaćena odluka o podjeli osnovne škole Sveta Nedjelja na dvije škole. Prihvaćen je među ostalim akcijski plan energetske učinkovitosti, županijske razvojne strategije kao i strategija kulturnog razvoja. Kad se podvuče crta u ove 4 godine, šef županijske skupštine Bošnjaković kaže. Županija je zadržala jednu stabilnost i financijsku i gospodarsku i radi se o jednoj dobroj, uređenoj županiji koja je po tim makroekonomskim pokazateljima zapravo među prve 2-3 županije, ako izuzmemo grad Zagreb koji je priča za sebe. Mi smo zapravo uz Istarsku, Primorsku, Goransku, ono što bi se reklo, jedni od najuspješnijih u Republici Hrvatskoj. A tim tempom nastavljaju i dalje. Jedan od najznačajnijih projekata financiranih iz europskih fondova je izgradnja regionalnog vodoopskrbnog sustava. Ove godine kreće prva etapa radova vrijedna 702 milijuna kuna, kaže župan i podvlači. Ono što se ovog časa na prostoru Zagrebačke županije radi na projektima koji će biti prijavljeni za EU fondove, a tiče se vodoopskrbe i odvodnje, je ukupna vrijednost tih projekata preko 2 milijarde kuna. Od tih 2 milijarde kuna ove godine će biti prijavljeno 1.400.000.000 kuna. Aktualni su i brojni natječaji kojima županija sufinancira projekte u jedinicama lokalne samouprave te razne gospodarske i turističke manifestacije, podsjetio je na aktualnom satu pročelnik Fašajić, a više informacija možete pronaći na webu županije. Kronika Zagrebačke županije. Zagrebačka županija inače je jedna od najaktivnijih po pitanju korištenja europskih sredstava, a prošli je tjedan predstavljeno što će se financirati u 2017. odnosno 2018. godini. Pročelnik upravnog odjela za EU fondove Josip Kraljičković. Ukupno 6 mjera, planirano je ovoj godini 4 milijuna 250 tisuća kuna za te mjere. Ako ćemo po rednom broju 1, onda će biti tehnička pomoć za prijavu projekata na natječaje. Druga će biti također izrada dokumentacije za pripremu i prijavu projekata na EU fondove. Treća će biti strategija pametnih gradova, sufinancira izrade strategije. Četvrta će biti mjera za e-punionice, odnosno razvoj e-mobilnosti u Zagrebačkoj županiji. A razvoj e-mobilnosti ovoj godini će biti putem izgradnje e-punionica i postavljanje pametnih klupa. Naša je namjera da svaka općina ima i e-punionicu i pametnu klupu. Župan Stjepan Kožić posebno je istaknuo programe vodoopskrbe i odvodnje, prije svega regionalni vodoopskrbni sustav Zagreb Istok. Kožić je naveo još jedan značajan projekt koji će se financirati iz europskih fondova. Također još jedan značajni projekat je projekat izgradnje hladnjače, projekt distributivnog centra za koji smo dobili bespovratno 23 milijuna i 362 tisuće, gdje bi
Evo, vrlo brzo kad dobijemo suglasnost županijske skupštine za kreditno zaduženje, za ostatak sredstava, mogli i započeti radove. Znači, to su projekti koji su evo u realizaciji, za koje ćemo dobiti ili smo već dobili odobrenja značajna sredstva. Kronika Zagrebačke županije. Obnovljena stara škola u Dugom Selu ponovno je otvorena. Ovaj objekt, izgrađen još 1899. obnovljen je u sklopu projekta Poticanje energetske učinkovitosti u zgradama javne namjene u Zagrebačkoj županiji, a kompletna investicija bila je vrijedna oko 800.000 kuna. Vjerujem da prije svega će oni koji su korisnici ovog objekta biti izuzetno zadovoljni, jer rad posebno ovih sportskih udruga koje koriste ovaj prostor će biti izuzetno zadovoljni i sretni, a evo, mi ćemo biti zadovoljni što smo učinili još jedan dobar korak, još jedan dobar potez. Rekao je na otvorenju župan Kožić. Naime, Zagrebačka županija osigurala je 440.000 kuna, a preostali dio investicije sufinancirao je grad Dugo Selo. Tako da smo dobili jedan krasan objekt, uređen i sa okolišem i sa novim krovom, sa novim prozorima, odnosno unutra su stavljeni novi prozori, oni stari su morali biti izvorni, ali su preuređeni, ofarbani. Gradonačelnik Stipo Velić i sam je pohađao staru školu u kojoj su danas smještene sportske aktivnosti. S ovim objektom smo dobili još povećanje te sportske infrastrukture, jer ovdje imaju tri kluba koja vrše trenažu i natjecanja. Projekt poticanja energetske učinkovitosti u zgradama javne namjene provodi se u županiji od 2014. a ide i dalje, podsjeća župan. Tako smo u prošle tri godine negdje 6,7 miliona kuna uložili u obnovu takvih objekata, to je 20-ak objekata javne namjene. Ove godine smo u proračunu osigurali novih 2 milijuna kuna. Evo, natječaj je otvoren početkom ovog mjeseca i bit će do završetka sredstava, pa evo, pozivam nekad grad Dugo Selo i druge općine i gradove da se prijave na taj natječaj. Kronika Zagrebačke županije. Zavod za hitnu medicinu Zagrebačke županije dobio je 5 novih vozila za hitnu medicinsku pomoć, a do kraja travnja dobit će još 3 nova vozila ukupne vrijednosti 2 milijuna i 300 tisuća kuna. Ključeve je u Samoboru predao župan Stjepan Kožić, koji je najavio još neke novitete. Da bi mogli dobro obavljati tu svoju zadaću, potrebna su onda uvijek nova vozila. I evo, na našu sreću, prošle godine smo ukupno nabavili 8. Danas predajemo ključeva za 5 vozila, 3 hitne medicine, 2 sanitetskog prijevoza. Ostalo bit će do kraja 4. mjeseca. Ali što želim također odmah reći, a to je da smo i za ovu godinu planirali nabavku novih 9 vozila. Mislim da će to biti značajno poboljšanje voznog parka u smislu, evo, kvalitete novih vozila. Zadovoljan je bio i ravnatelj Zavoda za hitnu medicinu Zagrebačke županije, Davorin Gajnik, koji zaključuje. A, znači nam puno, s obzirom na broj kilometara koje mi godišnje prevaljujemo, a to je preko 5 milijuna kilometara za cijelu županiju, 5 novih vozila nam olakšava i dostupnost, bolji i brži dolazak do pacijenata, veća udobnost i za pacijente i medicinsko osoblje, s obzirom da ova druga vozila imaju 400 i 500 tisuća pređenih kilometara, svakako puno veća udobnost. Vrijednost ovih vozila koje danas tu preuzimamo je preko 1 milijun i 200 tisuća kuna, veći dio je iz decentraliziranih sredstava Zagrebačke županije, mi očekujemo uskoro još nova 3, sve zajedno imamo oko 80 vozila i koja su konstantno svaki dan gotova sva u pogon. Nakon višegodišnjih napora Zagrebačke županije da se promijeni mreža hitne medicine, lani u lipnju resorno ministarstvo donijelo je novu mrežu, čime je Zagrebačka županija dobila 15 dodatnih T1 timova, pa tako sada broji 45 T1 timova, 5 timova T2, te 5 timova prijavno-dojavne jedinice.
A na području županije konstituiran je projektni tim za razvoj palijativne skrbi kojeg čine zaposlenici zdravstvenih ustanova te predstavnici Crvenog križa i Caritasa. Njihov je zadatak brinuti za bolesne i umiruće, a novčanim sredstvima uskače i županija, Vlasta Vučevac i župan Kožić. Nažalost, bolesnici s karcinomom su u porastu. Svi smo jako zadovoljni da ćemo im u budućnosti moći pružiti adekvatnu skrb, ali tu spadaju i svi oni bolesnici koji imaju kronične nezarazne bolesti koje dugo godina traju. I onda dođe u fazu kada više lijek ne može pomoći, znači i on dođe u fazu kad mu treba palijativna skrb, da ga ispratimo na najbolji mogući stručni i ljudski način. Zagrebačka županija vodi dosta skrbi za zdravstvenu zaštitu naših građana, da to čak pokazujemo i kroz proračun i sredstva koje osiguravamo u proračunu kroz naš odjel za zdravstvo i socijalnu skrb i da je to ove godine preko 51 milijun kuna. Kronika Zagrebačke županije. Zagrebačke županije.
Evo nas natrag u kronici Zagrebačke županije. U nastavku emisije vodimo vas u novootvorenu siranu obitelji Jurka u Šenkovcu, a večeras ćemo doznati i tko su županijski laureati, najbolji u sportu u Zagrebačkoj županiji u prošloj godini. Ostanite s nama. Kronika Zagrebačke županije. Od malena slušamo kako je mlijeko zdravo i kako ga trebamo piti. Znaju to i oni koji svakodnevno kupuju mlijeko iz Zaprešićkog mljekomata, koji ovaj tjedan proslavio malu obljetnicu. Dočekao je naime milijunto kupca. Bila je to Jelena Sajko. Lijepo ovoga iznenađenje, svaki dan kupujemo mlijeko, pa evo ga, ovo je baš pozitivno iznenađenje jedno. Koliko dugo već kupuješ mljekomata? Pa više od godinu dana definitivno kupujemo. Počeli smo sa gornjim mljekomatom kod nas, na naselju Sjever. I evo ga, nastavili smo tu jer smo mi iz centra. Razlika je u ovom i onom kupom? Definitivno se osjeti. Punije je, ljepši okus mlijeka, nije razvodnjeno, osjeća se da je baš pravo domaće mlijeko. Inače, mljekomat je u vlasništvu obitelji Vrhovec, koja je iznimno zadovoljna posjećenošću i kupovinom, kaže vlasnik Stjepan Vrhovec. Ovo mlijeko je znači profiltrirano, ohlađeno i drito je tu na mljekomatu. A sad ovoga, to je razlika između ono u dućanima i ovo izvorno iz farme. Idete korak dalje? Proizvodnje. Da, imamo znači preradu, tak jedno 30% ide u preradu i to se plasira putem 20 dućana u Zagrebu. Obitelj Vrhovec je prvi mljekomat u Zaprešiću postavila još 2013. A zadruga mljekara danas ih ima u gotovo svim dijelovima Zagrebačke županije i grada Zagreba, kaže predsjednik zadruge Darko Pavićević. Prvu godinu smo tražili tehnička i tehnološka rješenja kako izići na tržište s ovim našim prekrasnim ekstra djevičanskim mlijekom i prvi mljekomat smo postavili 12. mjesecu 2014. Danas imamo 13 mljekomata, imamo 6 mini sirana, toga su 3 sa posebnim uvjetima, znači sirane koje mogu tržiti cijeloj Hrvatskoj i inozemstvu, sirane koje imaju sve uvjete da mogu raditi sve vrste sireva, ne samo ovaj svježi sir, nego kuhane sireve, polutvrde sireve, jogurte i sve ono. Danas imamo preko 30 različitih proizvoda koje mi na tržištu dajemo. I milijunti kupac dokaz je kvalitete, kaže župan Stjepan Kožić, koji podsjeća. Mi smo u taj projekt samo u nabavu mljekomata uložili preko 680.000 kuna, ali ukupno u taj projekat preko 1.000.000 kuna, što mi se čini da je značajna potpora, ali evo, kažu mi da smo time očuvali jedan broj farmi koji, čuli ste od samog proizvođača, gotovo ih danas ne bi bilo. Da se malim akcijama može postići veliki uspjeh, dokaz je upravo ovaj mljekomat u Zaprešiću, slaže se i gradonačelnik Željko Turk. Građani su to iznimno kvalitetno prihvatili, prihvatili su kvalitetu mlijeka po svim normama i prije svega promoviramo hrvatski proizvod i promoviramo hrvatsko selo. A uz mlijeko uvijek ide i sir. Pa se tako županijska delegacija iz Zaprešića uputila u Šenkovec, gdje je svečano otvorena sirana u vlasništvu obitelji Jurkas. A imamo cirka 70 krava, 65 do 70 stado je živo biće, pa se to uvijek mijenja. Ima nekakvih 50-ak grla ženskih, ženskog podmlatka svih uzrasta, znači od ovih jučer rođenih do one junica koje će sutra se oteliti. Obrađujemo 135 hektara zemlje, gotovo svu hranu proizvodimo sami. Za našu štalu kupujemo nešto malo proteinskih dodataka i naravno premikse za smjesu koju također radimo sami. Zaposlenih nas je ukupno 10 prijavljenih na ovom dvorištu sa velikim izgledima da ćemo skorih dana još 2 morati zaposliti. Posjetitelji su se počastili finim domaćim sirom kojem nije odolio ni ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić. On se tom prigodom osvrnuo na kontrolu mlijeka. Radili smo kontrole svježeg mlijeka na tržištu, pa to je recimo i ovdje u obitelji Jurkas. Svježe mlijeko mogu reći da je iznimno velike, visoke kvalitete, ekstra kvalitete, 96% uzoraka su čak iznad onoga što traži i propisuje Europska unija, tako da kad govorimo o svježem mlijeku, kupujemo definitivno najkvalitetnije moguće, a detaljno ćemo vidjeti kad provedemo detaljnije analize. Kronika Zagrebačke županije. Rukometašica Mara Budić, stolnotenisač Luka Martinek, ženski rukometni klub Dugo Selo 55. i stolnoteniski sportski klub Dugo Selo najbolji su sportaši, odnosno sportske momčadi Dugog Sela u 2016. godini. Na proglašenju najboljih prošli tjedan priznanja su uručena i sportskim nadama grada, najuspješnijim mladim sportašima te sportskim djelatnicima i udrugama. Čestitao im je i župan Stjepan Kožić. Mnogo je trebalo truda, mnogo sati, mnogo
muke da bi bili rezultati kakvi želimo, a mi ko županija, ne samo u gradu Dugom Selu, nego i svim gradovima i općinama Zagrebačke županije, kažemo da su njihovi rezultati ponos županije i da su sportači ponos Zagrebačke županije. A večeras je dodjela nagrada najzaslužnijim sportašima, sportašicama i sportskim kolektivima u 2016. na razini cijele Zagrebačke županije. Svečanost počinje u 19 sati, a o laureatima poslušajte za tjedan dana. Kronika Zagrebačke županije. I to bi bilo sve za danas. U pripremi vijesti i priloga sudjelovala je Ivana Matešić, emisiju je uredila i vodila Ana Katulić, a tonski realizirao Saša Frković. Emisija je realizirana pod pokroviteljstvom Zagrebačke županije. Do idućeg tjedna, srdačan pozdrav! Dugo Selo, Ivanić Grad, Jastrebarsko, Samobor, Sveta Nedelja, Sveti Ivan Zelina, Velika Gorica, Vrbovec i Zaprešić. Kronika Zagrebačke županije.